U utakmicu slavila protiv SAD-a 2-1. Povijesni prvi pogodak za Hrvatsku postigao Aljoša Asanović u 29. minuti, a 4 minute poslije Ivan Cvjetković zabije za 2-0. Reprezentaciju je vodio Dražan Jerković, kapetan je bio Zlatko Kranjčar, a za najboljeg igrača proglašen je Marko Mlinarić. Posebnu emisiju posvećenu tom susretu, kao i snimku utakmice, pogledajte o 20 sati i 5 minuta na našem drugom programu.